da apsolviramo jednu stvar. Jesmo li mi izašli iz krize, izlazimo li iz krize ili nas kriza tek čeka? Pa ako ostane ovakav model, malo prije što sam rekao da je jedan i drugi veliki blok zapravo ne pokazuju namjeru da promjene gospodarski model kako Hrvatska posluje, mi se tek nalazimo pred pravom krizom. Znači, mi još uvijek više trošimo nego što zarađujemo, znači povećavamo dug. I taj dug se ne može u beskonačnosti povećavati. On će se povećavati do onog trenutka dok naši inozemni vjerovnici koji nam daju novac procjenjuju da je vrijednost naše imovine veća nego njihovo potraživanje. I kad se to dođe do nekog iznosa, recimo 60-70% vrijednosti naše imovine da je njihovo pretraživanje, one će nam prestati davati novce. Znači, ne radi se o nekom bruto domaćem proizvodu izvozu, nego u danas kad su granice otvorene i kad postoji pravo vlasništva i inozemnih rezidenata, nerezidenata Hrvatske, kako se rekli, oni dok imaju pokriveno svoje potraživanje u hrvatskoj imovini, oni će nama davati novce. Onog trenutka kad zaključe da su naši dugovi prelaze vrijednost naše staće. I onda dolazimo do problema toga da ove godine mi bi trebali imati stopu rasta 6% da pokrijemo samo kamate koje se obračunavaju na ovu godinu, direktno i indirektno. A mi ove godine nećemo imati stopu rasta niti 0,5%. Znači ove godine, 2011. da se mi nismo zadužili ni 1 kunu, ni 1 euro više, mi ćemo biti za ti 5-6% našeg duga dužni. Jer jednostavno naš je dug došao do visine domaće proizvodnje i sada možete servisirati taj dug bez utjecaja na život standarda građana. Morali bi imati stopu rasta, morali bi proizvesti barem onoliko više koliko je kamata. Kamata je oko 6% prosječna, recimo, a mi ove godine nećemo povećati proizvodnju ni za 0,5%. Tako da, znači, mi smo već ušli u dosta opasnu zonu, ali postoji još dosta mogućnosti. Dakle, još nismo došli do kraja tog ponora. Prostora u kojem možemo napraviti zaokret. Prije 4 godine kad su